Velika pažnja na ovu bombu, prijatelji moji. Danas imam vruću vijest koja će zagrijati srce navijača Hajduk Splita. Dolazi novo nadareno pojačanje i saznaćete sve prvi. Prije nego što otkrijem ovu zadivljujuću vijest, ako već niste pretplaćeni, kliknite tamo na crveni gumb i uključite zvonče, jer sljedeće informacije obećavaju uzdrmati temelje nogometnog svijeta. Pripazite na ovo! U posljednje vrijeme puno se priča o mladom talentu Robertu Ramšaku, napadaču ispod 21 godine iz Bayerna koji dominira u Indoneziji. Tko ga već čuo? Miješane krvi, s hrvatskom majkom i slovenskim ocem, daje mu pravo odabrati za koju nacionalnu reprezentaciju želi igrati. Frajer je fenomen, sudjelovao je u svih 6 utakmica, postigao 2 gola i još dao asistenciju u finalu svjetskog prvenstva do 17 godina protiv Francuske. Kako je to moćno, zar ne? Ali evo obrata, dok Ramšak želi igrati za Hrvatsku, Slovenija se ozbiljno uključuje u utrku. Čini se da su spremni na sve kako bi ga imali kao predstavnika nacije na Euru u Njemačkoj. I pogledajte, Slovenci ozbiljno ulažu u ovaj potez. Hoće li uspjeti? A što se tiče Hajduka, naravno da ne mogu propustiti ovaj plus. Ugovor s Bayernom Ramšaka istječe ovog ljeta, a on razmišlja o novim horizontima. Hajduk želi ovog igrača u Poljudu, ali evo najintrigantnijeg dijela, Benfica i Sevilla su također u igri, udvaraju se našem geniju. Što će biti s budućnošću Ramšaka? Svi smo u napetosti. Ali prije nego što otkrijem još jedan detalj o svemu tome, dopustite mi da vas nešto pitam što će napraviti razliku. Stisnite like na ovom videu odmah. Ne želite propustiti sljedeće bombastične informacije iz prve ruke, zar ne? Dakle, hajde, pokažite podršku stiskanjem like i, naravno, dijelite s ekipom. Što mislite o ovoj vijesti? Recite mi u komentarima. Ako želite nastaviti pratiti sve novosti o Hajduk Splitu, ne zaboravite se pretplatiti na kanal. Ova obitelj samo raste i siguran sam da ne želite propustiti ništa. Snažan pozdrav, ekipa, i vidimo se u sljedećem videu.